u stranci mi mjesečno bar 3-4 tisuće maraka platimo za usluge toj kući i tako da, jer su nas neki počeli u tom smislu optuživati. Međutim, morat će ljudi razumjeti da nije sve na jednom pojedincu, bez obzira ko je on i koliko je vremena bio generalni direktor. Ja što se tiče te firme nisam imao kontakt koji sam ja zatražio s tom firmom ili posjetu toj firmu baš zadnjih 10 godina. Eto, koliki je moj interes. Međutim, ako neko želi da svoju poziciju ojača kritizirajući Dragana Čovića, to je ta škola Slavija Kukića, jer otprilike to je isti paket i razmišljanja i stvaranja neke slike, ja mislim da se u krivu. Što prije gospodin Prlić sam ode i kaže nema smisla da više ja zavlačim ovo sve skupa, utoliko će bolje biti HT-u i Hrvatima i mi ćemo vjerojatno imati i rasterećenost jednog od takve jedne priče koja traje već od 1.5. prošle godine, znači već punih nekih 16 mjeseci. Mi nije fair. U najmanju ruku nije fair spominjati ime Dragana Čovića oko toga. Je li vaša stranka svjesno u ovom trenutku, mjesec i po dana do izbora, srušila vladu Zapadno-Hercegovačke županije? Ne, apsolutno ne. Komentirate ovaj Dragan Čović u tome kao predsjednik stranke, apsolutno nije učestvovao. Desilo se ono što se trebalo desiti, ima 2 godine. Ja sam u tome participirao prije 2 godine. Ja mislim da bi dobro bilo i za tu vladu, i za njenog sadašnjeg premijera, a i za sve građane Zapadne Hercegovine da se ta vlada promijenila. Sada će biti kaos? Nakon 2 godine. Tako je. Neće biti kaos jer oni kaos imaju 4 godine. Znači ništa to lošije stanje neće biti od zadnje 4 godine. Ali mislim da bi bilo korektno od tih ljudi kojima smo čestitali kad su napravili tu famoznu koaliciju. Ok, mi smo najjača stranka, vi ste se udružili protiv HDZ-a, svi protiv HDZ-a, ali dajte bar građanima, nek osjete da ste nešto dobro napravili. Nakon 2 godine vidjeli se da idu katastrofalnim putem. Samo gonjaju privatni interes, prozivaju nas, a u biti rade ono što rade, što će se vidjeti što rade. A desio se slučaj sad da se pojavilo partija zastupnika koji su shvatili na kraju mandata da nije pametno završiti mandat s tim ljudima i evo, otvorio se jedan proces. Kako će on završiti, vidjet ćemo vrlo brzo. Predlog vlade se ima, to je svakako kratkoročno rješenje, obzirom da mi imamo predispozicije, ja mislim, apsolutno da dominantno možemo dobiti izbor u Zapadnoj Hercegovini, što znači skoro sami uspostaviti vlast, iako i tad nećemo sami uspostaviti, iako dobijemo 60% glasova u Zapadnoj Hercegovini. Sadašnja koalicija je uvjerena da će oni i dalje ostati. Pozvamo, dobro, to svako ima pravo da vjeruje svoje, ja kažem svoj stav ovdje. Pozvat ćemo mi sve mudre ljude Zapadne Hercegovine koji žele s nama graditi jednu kvalitetnu vladu, da uistinu napravimo jednu zajedničku snažnu vlast koja može Zapadnu Hercegovinu 4 naredne godine prije svega izvući od svih financijskih dubioza u kojima je danas ona jeste. Međutim, recite mi jedan razlog, ili ja ne vidim ni jedan razlog, zašto i Mostar i kompletna Hercegovina ne bi bila ugodnija za živjeti nego, evo da čak kažem, Slovenija ili neka druga država gdje naši ljudi danas dominantno idu. Samo i do nas ljudi. Posljednje pitanje za večeras, mislim da smo već malo probili vrijeme, spomenuli ste riječ koalicija vezano uz postizborno koaliranje. Naime, priča se da je već dogovorena nova alijansa koju bi činili SDA, SDP, PDP, SDS, HDZ 90 i HSP. Je li to onda znači da ove stranke podupiru recimo i gospodina Raguža kad je pitan izbor za Hrvatsku člana predsjedništva? Pa oni su to već i najavili da je to kandidat, njihov kandidat. Ja mislim da je gospodin Raguža... To je SDA s kojima vi želite također razgovarati? Pa razgovaramo s njima, ja sam malo prije kazao. Je li izgled nova koalicija? Ne, pa ja sam vam već odgovor dao na to pitanje. Apsolutno, nema matematike za takvu jednu koaliciju. Naravno, ima još lažnih nada, lažnih uvjerenja. Ovo vrijeme od narednih 40 dana čućete vi još svakakvih anketa. Mene vrijeđa iskreno. A ja mislim da bi to trebalo vrijeđati gospodina Raguža. Da ne znam, jučer jedno glasilo objavi svoju anketu koje kaže gospodin Raguž za vratom ili iza gospodina Komšića ili tako nešto, već ga je sustigao i tako da. Gospođa Borjana Krišto ili HDZ, ajmo to na stranačke vode prije, da personalno spominjemo Raguža i gospođu Krišto, danas ima 5 puta više glasova u Mostaru, 7 puta više glasova u Zapadnoj Hercegovini, 8 puta više glasova u Središnjoj Bosni nego i drugi. I sad, ako neko to nije u stanju realno sagledati, onda sam uistinu zabrinut. Mene je strah jedne druge projekcije koju sam slušao ovih dana, zadnjih 10 dana, ona je na snazi, da su se ovi ljudi upravo dogovorili u ovom talu da na ovaj način osiguraju mjesto SDP-ovom predsjedniku, Komšiću, a da im oni za uzvrat vrate da ih povuku poslije u koaliciju. I ako je to napravljeno, to bi bilo uistinu nešto što je povijesno neprihvatljivo, što će povijest osuditi, kao što je osudila već pomalo rad vlade županije Mostarske, kada se po istom konceptu HDZ 90 uvukao u vlast, tada sa SDA-om, to je prvi konflikt bio na relaciji SDA i HDZ, i danas mi imamo manjinu u toj vladi, od većine koju smo nekad imali. A recite mi kako je više promijeniti? Apsolutno nemoguće. Znači, ne smijete prodavati svoje hrvatske nacionalne interese.
A ako je, ja ovo govorim samo kao na moguću tezu koja je ovih dana otvorena, znači vrlo otvorno, zadatak kandidata 90-ke HSP-a gospodina Raguža je da bude zed za gospodina Komšića, da skine Borjani 10 ili 15 tisuća glasa, jer više dobiti neće, sigurno ti može, a onda oni njima vraćaju na ovakav način da je povuku u vlast. To bi bila uloga Kreše Zuba, kako se sjeti Alijanse 90. godine. 0,2% dobili na izborima, ali su i onda SDP i ove stranke pozvali vlast i oni uredno obnašali vlast dvije godine. Biće zanimljivo čuti i reakciju, sigurno će biti gospodina Raguža. Ja sam čuo, to nije moje stajalište, znači to sam čuo kao jednu od teza koje danas su na političkoj sceni ovdje i zbog toga ja ću poslati poruku gospodinu Ragužu na koju on treba odgovoriti ako želi. Ja mislim da je vrijeme da gospodin Raguž razmisli kao iskusan političar koji je ovo već drugi put da se kandidira za hrvatskog člana predsjedništva, da na vrijeme razbije ovakve teze, da se povuče iz kampanje i da osigura da na jedan normalan način hrvatski narod osigura sebi svog hrvatskog člana predsjedništva. Dobro, da vidimo i rezultate glasovanja naših gledatelja. Pitali smo, mislite li da je HDZ BiH i dalje vodeća stranka u Hrvata Bosne i Hercegovine? Roc da, roc ne, slali ste na 091-410-701. Evo, to su rezultati koje vidite. Mislim da komentar nije potreban. Zamolit ćemo režiju da nam ispiše i broj dobitnika kojih daruje kompanije Pepsi, onaj paket Pepsija za vruće ljetne dane. Dakle, evo, je broja dobitnika ili dobitnice, u ovom trenutku to ne znamo, čestitamo. Sutra možete preuzeti svoju nagradu, zvaćemo vas, dogovorit ćemo se. Pitanja više nema, doktore Čoviću, stvarno smo probili termin, ali ostaje nam više na vrijeme za vašu poruku gledateljima, ne samo vama, nego i svima koji su u ovoj emisiji, pa izvolite. Iako to možda ne bi smio uraditi sad jer formalna kampanja nije počela, ja mislim da je vrijeme da svi građani Bosne i Hercegovine razmišljaju o 3.10. Ono što se hrvatskom narodu ne smije desiti, to je da ostanu u kući 3.10. jer bit će puno onih snaga koji će profitirati na malom izlasku glasača. Mi trebamo pokazati ovo vrijeme kao povijesni samo iz jednog razloga. Poslije ovih izbora će se mijenjati Ustav, to je prilika da onima kojima ste vi dali vlast odgovore i ono što ste vi postavili kao nama zadatak, jednostavno odgovor moramo na taj zadatak naći. Što se nas tiče, to je promjena Ustava na način da osiguramo apsolutnu ustavnu jednakost Hrvata sa druga dva naroda. Rješenja smo ponudili, čak smo i potpisivali, rekao sam vam, Prud i ostale rješenja, Kreševsku deklaraciju. HDZ je danas spreman ponovno se staviti u izraženiju lidersku ulogu nego do sad. Zbog toga i mislimo da smo stožena stranka hrvatskog naroda. I još jedan poziv svima onima koji su ovih dana prepoznali potrebu da se vrate u HDZ, da budu uz HDZ. Ovih danas stotine poruka te vrste susreta i tako dalje, da nastave, to je pravi put. Makar i ne bili nagrađeni pozicije. Pozicije su najmanje bitne. Pozicija, nagrada za nas je bolji život ovdje, otvaranje novih radnih mjesta, naše sveučilište da živi, nikoga neće uništiti. Koga god pokušavali neki u svojim glupim nakanama trgovati oko takve institucije, to je svetinja za hrvatski narod. Naša klinička bolnica, evo, blizu smo nje ovdje, opet jedna od institucija i takve još institucije mi želimo graditi u Hercegovini, odnosno Mostaru. Mostar nema ni jednog razloga da bude u ovakvom stanju kako je danas, ekonomskom i socijalnom. Cijenje gledatelji, gost večerašnje emisije Dobar loš za uz 20. obljetnicu Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine bio je dr. Dragan Čović, predsjednik te stranke. Ova emisija sigurno nije promijenila najmanje jednu stvar. I dalje neće biti onih koji nemaju stava o mom večerašnjom gostu. Prašina će se i dalje dizati. Do sljedećeg susreta. Ja vas pozdravljam, želim vam svako dobro i svaku sreću. A vama, cijenjeni gledatelji, najavljujem novi susret za tjedan dana s novim gostom. Do tada živjeli i svako vam dobro. Laku noć. Ugodnu noć.